Sad, danas smo u Puli napravili 830. milenijsku fotografiju. To je sada već 23. godina ovoga projekta i drago mi je da je to grad Pula, gradska knjižnica Pula to prepoznali i povodom dana, odnosno noći knjige, napravili smo takav jedan događaj gdje piše Pula čita, s namjerom da i djeca i mladi u Hrvatskoj sve više čitaju. I eto, drago mi je da nam je to za 500 djece uspjelo na ovom prekrasnom trgu u Puli.